To je toliko glede današnje epidemiološke slike za koju mislimo da je u datim okolnostima i nadalje vrlo dobra i napravit ćemo sve da ona ostane i takva i u budućim danima. Međutim, izvjesno je s obzirom na epidemiološku karakteristiku ove epidemije da broj oboljelih i u Republici Hrvatskoj može rasti. Ono što treba naglasiti je da se predsjednik Svjetske zdravstvene organizacije dr. Tedros Adhanom obratio sa određenim priopćenjem i da je detektirao 3 osnovna elementa koja su inicijator za lošu epidemiološku situaciju u nekakvim zemljama, a to je nedovoljan broj testiranih, nedovoljna briga o izolacijama i nedovoljno praćenje kontakata. Mi smo do sada u Republici Hrvatskoj napravili sve da po stručnom prijedlogu imamo adekvatan broj testiranih i mišljenja smo da smo tu potpuno promptni i adekvatni. Kao što vidite, formirali smo nekoliko novih centara sa mogućnošću testiranja, međutim ne povećavamo broj zbog toga jer je struka vrlo jasno rekla koje ljude treba testirati. U protivnom, kao što smo rekli, možemo testirati čitavu naciju nekoliko puta dnevno, pa nećemo imati relevantnije podatke. Nadalje, kao što znate, čitavo vrijeme vodimo računa o našim izolacijama, pogotovo karantenama, i u tom kontekstu zadnjih dana poduzimaju se mjere koje su vrlo važne uz stalan apel nas, a i vas medija, prema ljudima da se odgovornije ponašaju. Isto tako, prisutno je promptno ponašanje i odgovor epidemiološke službe prema svim mogućim kontaktima. To je iznimno odgovoran, težak posao koji se svodi na intervjuiranje brojnih ljudi i zato to u KB Dubrava toliko dugo traje. Dakle, zbog toga što je to iznimno važan i zahtjevan posao. Zahvala epidemiološkoj službi na njegovom obavljanju i to je rezultat da imamo 630 kontakata pod nadzorom. Ono što bih ja još dodatno danas naglasio, a to je ono što i nekoliko dana govorimo, to je naša briga za starije i kronične bolesnike. Dakle, svi oni iznad 65 ili 70 godina, na njih apeliramo da ostanu u svojim kućanstvima, da izlaze samo u slučajevima nužde. Mi kao Stožer civilne zaštite i općenito kao društvo, kao vlada, organizirat ćemo sve da tim ljudima dostavljamo sve ono što im je potrebno. Sustav e-recepta koji je implementirao HZZO je od iznimne važnosti. Dakle, on omogućava da pojedinci ne moraju odlaziti u svoje ordinacije primarne prakse, nego da mogu samo putem telefona, što apeliramo i molimo da rade, zatražiti ordiniranje određenog lijeka. Sustav e-recepta to omogućava. Dakle, kroničnim bolesnicima je moguće ordinirati lijekove za mjesec dana i više. Danas iz Ministarstva zdravstva ide uputa koja će produžiti i prolongirati taj rok. U okviru stožera ćemo organizirati, vjerojatno putem Crvenog križa i svih ostalih organizacija koje se hoće pridružiti, a solidarnost našeg društva je ekstremna. Vidite kako iz dana u dan to napreduje, da se ti isti lijekovi dostavljaju našim starijim i nemoćnima. Međutim, tu će biti potrebna zdravstvena iskaznica osobe koja je osiguranik i u tom smjeru se poduzimaju radnje. Nadalje je važno osigurati dostavu hrane i ostalih roba koje su potrebne, također radimo na tom planu. To je od osnovne važnosti jer na taj način, ako sačuvamo stariju populaciju koja je najizloženija, sklonija komplikacijama i svemu ostalom, zdravstveni sustav će biti pravilno opterećen i omogućit će njegovo bolje funkcioniranje.